Polaganje vijenaca i zapaljenih svijeća kao nešto najmanje što svi koji uživaju u slobodi mogu napraviti kako bi dali do znanja onima koji su položili život za domovinu da nisu zaboravljeni, da se i dalje pamti i cijeni njihova žrtva. Vrlo brzo nakon početka velikosrpske agresije Đakovo je oslobodilo svoje vojarne, ali ono što je iznimno važno i što moramo naglasiti, to je Đakovčani i područje Đakovštine su sudjelovali u obrani u svim postrojbama Hrvatske vojske i policije. Rat u Đakovu nije trajao dugo, svega 3 dana. Prve granate ispaljene su 15. rujna u 17.15. Brzom reakcijom u kratkom vremenu JNA je predala vojarne Alipoli Gongašinci Hrvatskoj vojsci. Brigada je osnovana nešto par dana kasnije, ali najbitnije je da je startala prethodnica brigade sa briljantnom pobjedom. Nažalost, svake pobjede prate i određene žrtve, pa i danas se sjećamo na prvom mjestu žrtava, prvih žrtava Domovinskog rata, poglavito ovdje. Isto tako se sjećamo i svih žrtava naše brigade. 53 naša suborca su izgubila život, odnosno darovala ga za našu slobodu. Već 32. godinu zaredom branitelji iz područja Đakova i Đakovštine okupljaju se 15. rujna ovdje u Đakovu u 17 sati i 15 minuta i simbolično, jer baš u to vrijeme prije 32 godine počela je akcija oslobađanja vojnih objekata u gradu Đakovu. Ja uvijek kažem, grad Đakovo može biti, dragom Bogu, sretan što nismo doživjeli rat sa prve crte, i ovo je zapravo bila kulminacija nekih ratnih događaja u gradu Đakovu ova 3 dana. Kad su oslobođeni svi vojni objekti i otjerana Jugoslavenska narodna armija, a naša vojska dobila priliku da se naoruža. Bez obzira što je Đakovo izbjeglo velika razaranja, njegovi stanovnici nisu dvojili ni trenutka otići na druga bojišta i braniti domovinu. Đakovčani su ratovali ponajprije na području Đakovštine, istočne Hrvatske, istočne Slavonije, na tada poznatim crtama bojišta, a inače nema postrojbe u Hrvatskoj gdje nije bilo Đakovčana i Đakovčana, odnosno naših sugrađana iz Đakovštine. Predaja vojarni u ruke Hrvatske vojske značila i dobivanje značajnih količina naoružanja za branitelje, što je uvelike pomoglo na drugim bojištima. Uz ovo polaganje vijenaca i svijeća poginulima je odana počast i u vojarni. U prostoru vojarne 3. gardijske brigade Kune otvoriti spomen ploču za sve poginule branitelje 2. bojne 3. gardijske brigade. To je zapravo pod navodnicima ajde Đakovačka bojna. To su ljudi iz područja grada Đakova i Đakovštine koji su poginuli, i tamo je ploča našem sugrađanu Željku Trbari koji je na današnji dan i poginio, prva Đakovačka žrtva, baš je na današnji dan kad je započela napad na vojarnu. Svima njima koji su svoj doprinos dali u obrani domovine iskazujem zahvalu. Oni su nama u vladi, u Ministarstvu hrvatskih branitelja i danas i u buduće i nadahnuće i inspiracija. Svaki novi dan i novo vrijeme donosi nove izazove i svjesni smo da je važno uvijek prisjećat se temelja, a najsnažniji temelj naše domovine jesu naši hrvatski branitelji, poglavito oni koji su svoje živote uložili da bi mi danas živjeli u slobodi. Od prvoga dana do posljednjih borbenih djelovanja kroz 122. brigadu prošlo je približno 6000 branitelja.